Dok hodam gradom i posmatram reklamne i izborne plakate sa svih strana, uz par njih svakodnevno doručkujem, ručam, večeram, igram se sa ćerkom, stalno mi pada na pamet priča iz osnovne škole koju sam kao pionir čitao i ponavljao. Ta priča se zvala Drug Tito gleda sve nas. Za one mlađe koji o pionirima znaju koliko je Vuku tri praseta, tim više što su od njih pioniri uglavnom na Vukovoj strani, ukratko ću prepričati sadržaj ove priče. Dok su sjedila na času u učionici, djeca su se posveđala oko toga u koga Tito gleda. U to vrijeme, prije 22 godine, na zidu svake učionice stajala je slika Josipa Broza Tita. Jedan dječak je prvi na glas došao do velikog otkrića. Drug Tito gleda mene! Na to je djevojčica pored njega povikala, nije tačno, drug Tito gleda mene. Da ne bi zaostala za svojim drugarima, većina djece su počela da ponavljaju ovu rečenicu. I ko zna koliko bi dugo trajala ova diskusija da nije ustala učiteljica i jasno i glasno objavila. Draga djeco, drug Tito gleda sve nas. Djeca su zaista bila u pravu. Kada pogledate u bilo koje lice na plakatu, izbornom ili reklamnom, 100% ste uvjereni kako to lice gleda u vas. Šta više, kao da to lice traži nešto od vas. Ili od svakog, od nas. Bezobraznik će reći, traži da glasaš za njega. Ali čini mi se da ima više od samog glasa. Čini mi se da ta lica ne traže samo tvoj glas, nego traže sve ono što su oduvijek tražile političke vođe. Moć, novac, auta, žene, ali i više od toga. Potvrđivanje, hvalisanje, ulagivanje. Jednom riječju, obožavanje. Baš kao što su to činili većinom monarsi i diktatori kroz cijelu istoriju. A danas to rade demokratski izabrani činovnici na svim nivoima vlasti. Dovoljno je da pogledate samo kako hoda kroz grad prosječni direktor malovažnijeg državnog preduzeća i sve će vam biti jasno. Neki od njih kao da se vode idejom Ničea koja glasi: kada bi bilo bogova, zar bih ja izdržao da ne budem bog? I nije toliko čudno ako oni sami imaju takve tendencije. Čudnije je što većina ljudi vjeruje da će mu prisustvo ovih ljudi, ljudi koji su trenutno na funkciji, biti bolje. Da će dobiti zaposlenje, puteve, telefon, sreću, život. Jednom riječju, da će se svi njihovi problemi riješiti. Sa druge strane, ukoliko neko podijeli svoje vjerovanje u Boga, kada se čuje takva propovjed, tada to zvuči smiješno, apsurdno, nelogično, nenaučno, nepotrebno. Većina tih istih ljudi vjeruje da su za njihove potrebe dovoljni ovi mali bogovi sa zemlje. Kao ljubitelj dobre knjige, ne mogu da se u ovom kontekstu ne sjetim teksta iz nje koji glasi: prođite se čovjeka kojemu je dah u nosu, jer šta vrijedi. No svejedno, i dalje mnogi svoju budućnost i svoju sudbinu predaju ruke smrtnim i slabim ljudima, poput sebe, bilo da su iz religioznog ili političkog konteksta, i očekuju čudo, koje je, priznaćete, domen i aktivnost jedino nebeskog Boga. Ako vjerujete da takav postoji, a ako ne, sumnjam da će vas zadovoljiti ovi mali zemaljski bogovi.